Stigao sam u ovaj čuveni Ülgi. I mogu da vam kažem da je vrijeme lijepo kako je bilo u Ulaanbaatar u minus 3. Ovdje sad sigurno plus neki 6-7, a bit će mnogo toplije. Vidio sam u telefonu da će temperature biti sjajne, da će vrijeme biti idealno. Ostaću ovdje punih 10 dana uživati sa nomadima, a gledati kako se love i jesti čuvenu mongolsku hranu. I pretpostavljam da će biti mnogo lijepih stvari iz ovog prelijepog mjesta sa zapadnog dijela Mongolije. Ülgi je glavni grad regije Bayan Ülgi, koja se nalazi na zapadnom dijelu Mongolije. Idem da se smjestim kod Bokena, u njegovom skromnom domu. Kakvi su inače domovi u ovom dijelu Mongolije? Majka mu nije kod kuće, ni sestre, i Boken kaže da je u kući hladno i hoće da naloži. Stigao sam jutros rano u Ülgi. I tu me sačekao isto burjan i sve je bilo kako treba. Apsolutno nikakvih problema. Iako je sad ovako sunce prelijepo izgleda, ali još uvijek je hladno, ono reže. Svugdje je snijeg okolo i ovdje su temperature noću minus 10-11, preko dana može da bude dostilira 12-13 stepeni, 14, tako da bude razlika 25 stepeni. Preko dana ili noći. I onda je on odlučio da naloži jer mu je bilo studeno. Što je naravno logično. Oni ovdje koriste kraljnu balegu za loženje. I sakupio jednu korpu, prije toga i čistio bi još pored, makao onaj pepe od juče. Ostalo je bilo nešto žara. Posloži one balege, naloži ga. Poče da dimi, poče katastrofa, napuni se kuća dimena. To je, imali su mi, vjerovali ili ne, imali su mi oči ispas, otvarali smo prozore, otvarali vrata da se izduftira. Evo još uvijek je kuća puna dima. Nadam se da će se to sanirati, da neće biti problema kad ta, da kažemo, vatra se smiri. Ali jedan interesantan detalj kako se ljudi griju u Mongoliji i kako oni sakupljaju kravlje balege da bi iste nalagali i da mnogi bukvalno zimu prezime da bi se grijali na taj način. A u ovom dijelu prema Kazahstanu malo ima drveća i pojedini kupe uglja. Ugalj ovdje zna da bude malo skuplji. Ne znam da li je skupan, možda neko i nema novca da ga kupi i onda mu je lakše jednostavnije da sakuplja te kravlje balege koje se suše. Ostave se u neku ostavu prostoriju i zima prođe. Eto, vidjeli ste kakva je to peć bila, da na nju radi centralno grijanje. Ima neka pumpa koja vrti tu vodu. Imaju 2-3 radijatora tu. Toplo, fino, kuća nema krova. Par excellence. Živi se, žive ljudi, snalaze se ljudi svugdje u svijetu. Znači, muka te naćera na sve, uslovi. I ako bude ovdje do minus 35 stepeni, minus 40 zimi, ljudi žive i funkcionišu, tako da život je čudo, borba.